Želiš saznati kako možeš zaraditi više pomoću kriptoderivata? Prvi korak. Preuzmi Bybit aplikaciju. Instalacija je besplatna i brza. Tijekom registracije ne zaboravi unijeti kod za popust na naknade i automatski ostvari 20% niže provizije na svoja trgovanja. Za sigurnost i više mogućnosti na platformi dovrši KYC verifikaciju, samo fotkaj osobnu iskaznicu. Sljedeći korak je uplata sredstava na račun. Bybit omogućuje razne načine depozita, brzo i jednostavno. Kada počneš s derivatima, biraj način trgovanja, cross ili isolated. Cross nudi fleksibilnost, dok isključeni način štiti tvoju poziciju. Na Bybitu možeš koristiti polugu do 100x. Zapamti, veća poluga znači veći potencijalni profit, ali i veći rizik. Pogledaj primjer. Zahvaljujući poluzi, moguće je ostvariti čak 135% profita na samo jednoj poziciji. Zamislite $1620 zarade, samo na rastu cijene kovanica.